Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu galeriju. Ove godine u sklopu Dubrovačkih ljetnih igara u goste nam je došao i ansambl Lado. O svemu će nam malo više reći Ileana Jurin-Bakotić, ravnateljica ansambla Lado, i Zrinka Posavec, umjetnička direktorica ansambla. Dobar vam dan. Dobar dan. Dobar dan. Evo, kratki uvod, jer mislim da Lado ne treba posebno nešto objašnjavati, najavljivati, ali sigurno ćemo se svega pomalo uhvatiti, jer je odmah možda najbolje krenuti na suradnju grada Dubrovnika i Lada. Kada ste zadnji put bili ovdje, kako je to prije izgledalo? Zadnji put smo bili u Dubrovniku, to je bilo 2019. godine, u sklopu 70. Dubrovačkih ljetnih igara. Zapravo Lado i Dubrovačke ljetne igre su godišnjaci, tako da ove godine i mi slavimo i obilježavamo 75. obljetnicu, tako da nam je zapravo velika čast i iznimno zadovoljstvo što smo ovdje upravo i za 75. godišnicu Dubrovačkih ljetnih igara. Evo ovdje dok razgovaramo ste trenutno na turneji, zapravo završavate turneju. Kako je sve prošlo, kako je turneja izgledala, kako je uopće koncipirana za jednu ovako veliku obljetnicu? Pa ovogodišnja turneja je koncipirana u dva niza, iako smo mi, ja bih rekla, tu ljetnu turneju počeli puno prije, već od svibnja. Zaista je puno gradova, puno koncerata koje smo prošli, imali smo dva programa. To je plesni program koji će evo, dubrovačka publika i vaša publika ljetnih igara moći vidjeti sutra. To je plesni program i vokalno-instrumentalni program Vladarica orkestra ansambla Lado. Imali smo jako veliku sreću i zadovoljstvo smo nastupali na zaista predivnim scenama poput Peristila, Splitskoga ljeta. Nastupali smo u Zagrebu također, u prekrasnom muzeju grada Zagreba. Predivnih scena, ali predivnih gradova poput Sinja gdje smo se jučer vratili. Najprosto je predivno gledati kako, koliko topline u Hrvatskoj možete dobiti od publike, koliko ima predivnih mjesta i koliko se na neki način sam Lado uvijek prožima s tim mjestom gdje dođe. Bilo to neko malo mjesto poput Garešnice ili recimo bilo veće mjesto poput Splita, nekako uvijek nađemo neki put do publike, da otvorimo ta srca i da se povežemo, tako da je to zaista predivno gledati. Mislim da s obzirom da imam tu količinu koncerata koju smo imali, zaista možemo reći da smo u pravoj obljetničarskoj godini i da slavimo svakim koncertom 75 godina. Na ovoj turneji jeste li se našli negdje gdje do sad niste bili, gdje ste se prvi put susreli s nekom publikom? Pa teško je to reći. U 75 godina umjetničkog djelovanja ansambla Lado zaista smo prošli gotovo sve gradove, sva mjesta u Hrvatskoj, gotovo kažem sve. Međutim, recimo nedavno smo bili na Korčuli gdje, koliko mi je rečeno, nismo bili u Blatu, gdje nismo bili, tako da postoje mjesta i gradovi i to nam je iznimno drago kad osvojimo još neko novo mjesto, zaista je to onda čudesno i za Lado, ali i za našu publiku da nastupamo negdje gdje do sada nismo bili. Rekli smo, Lado dijeli obljetnicu sa Dubrovačkim ljetnim igrama, velika je to obljetnica, no sad možda s povijesne strane, ne znam ko će mi bolje reći, kako to da je točno prije 75 godina nastao Lado, koje su to neke okolnosti koje su uopće dovele do toga da baš u tom razdoblju se stvori potreba za jednim takvim ansamblom? Ilana će. Dakle, ansambl narodnih plesova i pjesama Hrvatske Lado je osnovan 11. studenog 1949. godine s ciljem i svrhom zapravo prikupljanja, istraživanja umjetničke obrade, ali naravno i zatim scenskog prikazivanja najljepših primjera bogate hrvatske tradicijske umjetnosti. A ono što je važno je da Lado je javna ustanova u kulturi koja djeluje već, kao što smo rekli, 75 godina. A ono što nam je iznimno važno i kao jedini nacionalni profesionalni folklorni ansambl u Republici Hrvatskoj i ono što je iznimno važno osim dakle, scenskog prikazivanja tradicijske izvedbene umjetnosti je važno educirati publiku, ali i javnost o važnosti hrvatske tradicijske umjetnosti općenito. Naravno, nastupi su svima dobro poznati. Ako ih i nisu vidjeli uživo, vidjeli su ih negdje ili na televiziji, sad već i na internetu. Što bi možda iznenadilo ljude da se, čime se još Lado bavi? Naravno, imate i kostime koje vjerojatno
i čuvate, imate narodne nošnje, imate puno toga što se događa iza scene ili arhivirano, pretpostavljam. Što je još sve dio tog vašeg posla što možda nije toliko izloženo javnosti? Pa sigurno je da Lado sudjeluje u različitim drugim projektima. Evo, mi smo sada prije do 3 godine imali jedan projekt zajedno sa kolegom Borom Šercerom, koji je jazz glazbenik, pa smo zapravo sudjelovali zajedno s njim u jednom jazz projektu. Prije toga smo radili Lado Electro, to je već 20 godina radimo. To je isto jedan off program koji je na neki način temeljen na potpuno drugoj suvremenoj muzici, ali je povezan opet sa tradicijskom glazbom koju Lado izvodi. Postoji niz različitih suradnji koje je Lado radio sa različitim kazališnim predstavama, umjetnicima kroz svoju povijest. Tako da imamo mi tog off, što mi zovemo off dodatnih programa koje Lado radi i u kojemu Lado voli sudjelovati. Ono što bih nadodala, osim naših nastupa koje izvodimo, različitih klasičnih, ali i posebnih programa, Lado je prije 4 godine i na to smo jako ponosni, to bih svakako htjela istaknuti, organizirali festival, dakle Lado na Mažurancu u Zagrebu, tih do naše službenog sjedišta, naše zgrade u parku Mažuranac. Organiziramo dakle festival kojim na neki način upoznajemo građane i posjetitelje grada Zagreba, dakle javnost, o radu jedinog nacionalnog profesionalnog folklornog ansambla u Republici Hrvatskoj. I dakle, u sklopu našeg festivala, osim izvedbi, osim koncerata i različitih programa koje izvodi Lado, izvode dakle i naši gosti umjetnici, ne samo iz Hrvatske, već iz inozemstva, koji su inspirirani tradicijskom umjetnošću, ali dakle nudimo i razne naše radionice. Od plesnih radionica, radionica tradicijskih glazbala, radionica rukotvorina, posjet fundusu narodnih nošnji. Dakle, Lado ima više od 2000 kompleta narodnih nošnji u svom fundusu i od toga, rekla bih, 80% originalnih primjeraka. Dakle, to su, nazovemo, otvorena vrata za vrijeme održavanja festivala, trodnevnog festivala na koje smo zaista jako ponosni, ali smo i 2023. započeli s projektom Školski sad s Ladom. To je dakle prilagođeni program za djecu i mlade, koji se većinom održava u našoj središnjici i kojim dakle na neki način upoznajemo djecu s radom ansambla i s aktualnim programom, ali sve naravno u 45 minuta, a ove godine smo školski sat održali i u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog. Znači, riječ ipak baš o očuvanju kulture i baštine. Jako nam je to važno i upravo to očuvanje i otvaranje vrata drugima, suradnja sa drugima. Imali smo ove godine također i ogledne sate koje smo održali u Splitu, u Osijeku, gdje pozivamo druge koji se bave folklorom iz različitih kulturno-umjetničkih društava da nam se na neki način približe, da ostvorimo određenu suradnju, da vidimo možda postoji netko od njih koji bi htio biti jednoga dana član zaposlenik ansambla Lado. Tako da evo i radionice koje otvaramo, koje nisu samo, na tim radionicama nisu nužno samo plesači. Ljudi zapravo dođu, oni koji su najčešće i najviše onih zaljubljenika u tradiciju, koji žele biti, vidjeti, okusiti kako je to plesat uz plesača ansambla Lado. To je poseban užitak kada vi čujete taj glas, to tijelo koje pleše ispred vas, taj glas koji vibrira ispred vas. To je zapravo jedna zaista senzacija i ljudi vole biti blizu toga, vole osjetiti tu energiju, a mi na neki način sve više otvaramo vrata upravo zbog toga da se približimo drugima, jer tradicija i ovo što Lado radi nije ekskluziva. U tom smislu, ona zapravo treba biti što bliže ljudima, jer to je nešto što pripada ljudima. To je korijenska glazba, korijenski plesovi i nama je u cilju da budemo što bliže publici, odnosno ljudima. Spomenuli ste, naravno, tu je ključnu ulogu igraju mladi koji i sudjeluju na radionicama, ja vjerujem, i dolaze kao polaznici. Koliko vidite baš onih najmlađih koji i dalje dolaze, zainteresirani su, jer ja vjerujem naravno da je starije ljude lakše zainteresirati koji imaju određenu nostalgiju za nekim starijim programima. Ove baš najmlađe, jesu li oni još uvijek dobra publika? Apsolutno, ovo što smo i napomenuli, dakle i posebnim programima, dakle kao što smo rekli, Džezijana Kroatika, Lado Elektro, zatim edukativni program i školski sad s Ladom, Lado na Mažurancu kao
festival koji privlači tu mlađu publiku, zaista privlači. I ono što sam primijetila zadnjih godina, da upravo ta publika koja i dolazi na posebne programe koji ih privuku, dolaze onda i na naše klasične godišnje koncerte koje održavamo u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu 11. mjesecu, u Lisinskom 11. mjesecu. Zaista moramo konstantno raditi na razvoju publike, naravno ne samo mi, ali ono što je zaista da naša publika raste, da se naša publika razvija, tako da začudili biste se koliko zapravo mladih dolazi na naše koncerte. Jako puno mladih. Mene isto iznenađuje i to. Ljudi dolaze iz dijaspore, organizirano. Imali smo jedan predivan koncert. Mislim da neke ću sad spomenuti, nešto što je mene jako dirnulo. Kad smo imali školski sat u Lisinskom, to je zaista bila najmlađa publika. To su bile djevojčice, dječaci od 3. do pa recimo 10. godine koji su došli sa roditeljima. To je bilo toliko uzbuđenja, to je bilo toliko pljeska, toliko vriske. A kako je Lisinski imao dovoljno prostora, ta su djeca i plesala dok je plesao Lado. Tako da je to zaista fascinantno. A sjećam se jednog, prisjetit ću se, prije 2-3 dana smo bili u Splitu i bila jedna obitelj i ta curica rekla: mama, ja isto hoću biti ladarica. I onda mama otvorila internet i rekla je: pa ima tu u Splitu nekoliko kudova, odmah ćemo to upisati. Tako da mislim da to upravo što smo mi više vani, što više zapravo nas ljudi gledaju, ja vjerujem da onda mi širimo isto tu ljubav prema tradiciji, a hvala Bogu Hrvatska ima dovoljno razvijenu mrežu i kulturnih društava koji se dalje bave tradicijskom kulturom, da neki način da se ne moramo bojati za tradiciju, ali naravno da uvijek moramo tražiti u sebi što bolje, da što bolje to radimo, da se trudimo i da nađemo što bolje rješenja. I upravo za te koji pogledaju nastup i upravo to i reći: želim biti ladarica, želim biti dio ansambla Lado. Kako taj proces izgleda? Koje su, što uopće neko već treba imati prije samog dolaska, prije same, moraš, audicije, pretpostavljam, a što će tek dobiti kada postane član ansambla? Pa, nije jednostavno proći audiciju, definitivno, zato što Lado ima dosta visoke kriterije onoga što je potrebno biti na sceni. Najčešće se ljudi na neki način prevare kada kažu da vole folklor, to nije dovoljno. Bitna je prezentacija na sceni, bitno je biti umjetnik, bitno je imati tu svoju jednu određenu individualnost koja se vidi, a koja opet se može uklopiti u grupu. I važno je naravno ono što je najvažnije, to je to pjevanje koje je kod Ladovaca karakteristično, znači da pjevanje i ples mora biti na istom visokom nivou. E sada, svi oni koji dođu, naravno da ne znaju sve ono što se u Ladu kasnije od njih traži, no međutim, postoji jedna nepisana pravila unutar ansambla gdje ljudi koji su talentirani i koji žele raditi zaista mogu naučiti uz rad. Puno je tu kolegijalnosti, pomaganja. Na neki način svi se trude da se uklopi novi zaposlenik i na neki način da nauči te određene stilske figure i stil plesa, stil pjevanja koji je karakterističan samo za Lado. Mi imamo i veliku sreću da imamo i u školi za balet folklorne plesove, narodne plesove, tako se zove, tako da nam veliki dio zaposlenika dolazi iz te škole, znači oni su već educirani, završili su srednju školu, tako da postoji ta suradnja, no međutim dolaze nam ljudi iz svih krajeva Hrvatske, čak iz dijaspore, tako da na neki način trudimo se naći najbolje koji nam, evo, jako je važna i visina. Nekad vam je bitno da postoje visoka ekipa, niska ekipa, pa se onda traži prema tome. Znači, puno je tu faktora, ali evo, na neki način postoje nešto što su pisana pravila kojim se držimo. Znači li moguće da neko koji je možda i manje zainteresiran za folklor, ali ima ono nešto čime bi se mogao istaknuti, bi možda čak i bolje prošao? Pa čak mislim da da. Zato što kad uđete u to, ako volite scenu, naravno ako volite folklor, zavolite folklor, toliko je dobra energija i to je ansambl koji živi folklor, živi scenu, živi ples, živi pjesmu. I ako ste vi zapravo dođete u to i uklopite se, to vas ponese. Tako da ako ste talentirani, ako ste scenični, ako ste dovoljno prezentni, ja mislim da imate šanse. A zavoljet ćete sigurno, jer je to sa ljudima koji su okruženi, koji to vole, to vas na neki način ponese. I kakva je situacija sada što se tiče članova? Je li se novi članovi traže u nekim određenim periodima, uvijek? Koliko ih trenutno ima? Trenutno imamo 55 ukupno umjetnika, od toga su naravno plesači i pjevači.
i glazbenici. Prolazimo sada u zadnje dvije godine kroz jedno tranzicijsko razdoblje gdje imamo naše umjetnike, plesače, pjevače, ali i glazbenike koji odlaze u mirovinu. Stoga sada je intenzivno se provode natječaji, javni natječaj upravo za radna mjesta umjetnika, što plesača, pjevača, što glazbenika, tako da, ono što je rekla naša umjetnička direktorica, organizirali smo i ogledne satove diljem Hrvatske, jer želimo na neki način motivirati mlade plesače, pjevače, ali i glazbenike, buduće umjetnike u ansamblu Lado, kandidate da dođu, da se ohrabre i da dođu na naše audicije, jer ponekad naravno je na neki način i kandidati imaju veliko poštovanje prema samoj instituciji, nisu u Zagrebu, ne dolaze, tako da eto, pokušavamo ih i na taj način motivirati. Ono što bih rekla, da postoji i što je jako važno, postoji srednja škola za klasični balet, odjel narodnih plesova u gradu Zagrebu, međutim ansambl Lado sustavno i intenzivno radi i na osnivanju studija za izvedbene tradicijske umjetnosti, jer smatramo da je, osim naravno ansambla Lado koji je jedina takva institucija, bitno je da edukacijom, obrazovanjem očuvamo našu tradiciju i ovu vrstu umjetnosti, a smatramo da je to najbolji način. Još je veliki dug put ispred nas, ali trudit ćemo se i da na taj način zapravo sustavno radimo da budući kadar ima i tu vrstu obrazovanja. Kada riječ o ovom baš programu koji je usmjeren možda ljudima koji će tek postati zaljubljenici u folkloru, u Lado, kada se on možda program malo modernizira, izađe izvan nekih okvira, koliko je, postoji neki plan koliko daleko možete otići sa eksperimentiranjem, moderniziranjem, ili postoji nekakva granica koju ne prelazite to? Pa, po mojem mišljenju postoji, zato što ja ipak mislim da Lado treba biti Lado i da Lado treba prikazivati tradicijsku kulturu i da je to na neki način naš ono što bi se reklo željezni program kojega ne treba puno. No, međutim, opet je jako bitno i umjetnicima dati mogućnost da rastu i razvijaju se izvan njihovih okvira i zato na neki način pokušavamo stalno misliti o tome i da neki dodatni programi, različiti programi, čak ne moraju biti nužno niti vezani za tradiciju ili mogu biti nekim dijelom vezani za tradiciju, da bi se na neki način educirali, izašli iz svog komfort zone, da bi na neki način izašli iz onoga što svaki dan rade pa vam već to nekako postane rutina, da izađete iz te rutine i svoje umjetničke kompetencije proširite na neke druge načine. Tako da mislim da treba biti granica, ali ipak po mom mišljenju Lado treba se držati svog tog folklornog tradicionalnog programa, jer po tome u 85 godine Lado je poznat, to je ono što publika prepoznaje, to je ono što na neki način je i osnivač Lada koji, evo, mi sa zadovoljstvom izvodimo njegove točke, to je Zvonimir Ljevaković, a kasnije i dr. Ivan Ivančan. To je na neki način okosnica moga programa, na neki način taj Zagrebačke škole folklora, ti osnivači Zagrebačke škole folklora koji su obilježili Lado i mislimo da je zapravo to ipak ključ programa. Mi ćemo razgovor o Ladu naravno nastaviti, no prije toga idemo na kratki predah, a onda se vraćamo u galeriju. Sada se vratimo još na kraju na ovu obljetničku godinu i turneju koja je pri kraju, u trenutku emitiranja zapravo već i završila. Do sada kako je sve prošlo, kako je publika reagirala ipak na jedan poseban program, s čime ste se zapravo pokazali da publici date do znanja da ipak jedan veliki komad povijesti za vas? Pa ove godine smo odabrali 80 minuta programa ove ljetne turneje koja već traje od svibnja pa evo do Dubrovnika. Prikazali smo antologijske koreografije ansambla Lado.
Započinjemo i sa plesovima Zapadne Hercegovine Vidoslava Bagura, nakon toga odlazimo u Valpovački kraj, vrlo poznatu koreografiju Valpovačko kolo doktora Zvonimira Ljevakovića, nakon toga odlazimo u Dinarski predio u Liku iz koreografiju doktora Ivana Ivančana, nakon toga odlazimo u Baranju, također jedna vrlo lijepa i poznata koreografija našeg bivšeg umjetničkog direktora Krunoslava Šokca. Nakon toga smo, podsjeti me Ilana, pomozi mi, nakon Baranje plešemo. Imamo Zlarin sa šibenskih otoka, znači Šibensko zaleđe, također koreografiju doktora Ivana Ivančana, i završavamo koncert antologijskom točkom Podravski svati doktora Ivana Ivančana. Program je, evo, na neki način zaista obilježen antologijskim točkama ansambla Lado, ali naravno uz taj plesni program moramo još jednom spomenuti koncert Ladarice orkestra Absolutno. Lado, koji je isto antologijski program, zato što su na neki način na koncertu kompletno obrade i skladbe našega jako bitnoga i važne osobe za spomenuti, a to je Božidar Potočnik, koji je obilježio zvuk Lada, koji je obilježio svojim obradama, koji su još uvijek vrlo često na repertoaru ansambla, koji je obilježio jednu cijelu epohu, i točno se vidjelo da je na tim koncertima publika željna bila tog zvuka, tih pjesama, tih skladbi, i gdje god smo došli zaista su reakcije bile fantastične, tako da smo jako ponosni da smo sa ta dva programa na neki način započeli ovu godinu, a tako ćemo i završiti ovu godinu s tim, ajmo reći, antologijskim programima. I koliko je suradnja s Linžom isto tako dio cijele te priče, i kako je do sad bilo iskustvo u Dubrovniku i sa publikom, a naravno i sa suradnicima? Naše iskustvo je zaista jako pozitivno. Za Lado je izuzetno bitno da njeguje suradnju s Linžom. To ćemo nastaviti i dalje. Nadamo se da ćemo i surađivati na različitim projektima. I apsolutno da, to je itekako za ansambl Lado važno, i nadamo se eto nekim projektima budućim gdje ćemo s Linđom surađivati. Oni slave isto ubrzo veliku godišnjicu. Tako da evo, vidjet ćemo što nam budućnost Što nam budućnost nosi. Nosi. Što nam budućnost nosi, mi plešamo i Linđo, i u Dubrovniku smo plešali. Tako je. Smo plesali Linđo, također koreografiju Zvonimira Ljevakovića, koja je, evo, moram to reći na svim ovim koncertima, kad se pleše Linđo, tajac je. To je toliko ljudi uživaju u tim okretima, u kolovođi, i to je u tom ritmu plesa, da evo, gdje god da. Obično su reakcije publike različite, jeste li vi u Panonskoj Hrvatskoj ili ste u Dalmaciji, i onda je to jako zanimljivo doći u Dalmaciju sa kajkavskim pjesmama, recimo Ladarice, jer ono, ja kažem, to je kajkavijana, ne znam kako će ljudi reagirati. Ja znam da ljudi čak ne razumiju taj govor, jer to je zaista drugačije, ali Linđo, to je... Univerzalno. Univerzalno, tako da je to ono, Linđo je baš, evo, baš jedna ono, točka koja, ples koji ono, otvara sva vrata. Tako je. Da, ima jednu energiju koja, ja mislim, je baš ono crowd pleaser, što se reče. Da, jer taj ponavljajući ritam samo te otvara i samo vidi kako publika ulazi, da kraj ono još bi, ali gotovo je. Tako da je baš... Slažem se u potpunosti, gdje god da smo bili, pa čak i u inozemstvu, u Hrvatskoj, od sjevera do juga svi podjednako reagiraju. Da. Pri samom ulasku kolovođe već smo osvojili publiku, jel? Tako da je to uvijek i na našem repertuaru vrlo, vrlo često. Da, nije bez razloga i ključni dio otvaranja ljetnih igara i uvijek programa, tako da vjerujem da je zabavno ga i naučiti i gledati, vjerojatno i samim članovima uvijek tu užitak imati kao dio programa. Je, ponosni smo da ćemo to, kad smo slagali program, onda je bilo kao, idemo u Dubrovnik, moramo Linđo. Mora biti dobro. moramo to. Ali evo, mislim, lijepo je, Hrvatska je toliko... Mi imamo, naravno, zemlju malu, mi ćemo reći mali smo, mladi smo, no, kao država, no međutim toliko bogati tradicijom, toliko bogati razlikama,
i zaista ne zna čovjek što bi izdvojio, što je bolje, što je kvalitetnije, što je bojom drugačije od drugog kraja. Svaki kraj ima svoje nekakve karakteristike i zaista je teško tu sad odabrati što je najljepše. Tako da na neki način mi kao Lado moramo se truditi da sve pokažemo, da sve imamo, da sav program kojim da prikažeš cijelu Hrvatsku, da kroz sve zone prođeš. I naravno, sad svako nađe sebi nešto što mu je najljepše i za ples, a i publici. Naravno, i ljudima u ansamblu Lado postoje oni, i oni imaju svoje favorite što je njima ljepše od nečeg drugog, ali to je dosta promijenjivo, ta se moda mijenja. Da, sama ideja da možete doći s nečim ovdje što je egzotično zapravo, a čak što ste rekli, ne može neko možda ni razumjeti, a u istoj državi je samo ta ideja fantastična. Samo fantastično, da. Godine još ima, obljetničke, ne znam koliko nam toga možete otkriti, ali koji su planovi nakon ove ljetne sezone, ljetne turneje? Čime još planirate obilježiti ovu obljetničku godinu? Nakon ljetne sezone, koju završavamo upravo ovdje u Dubrovniku, u 9. mjesecu krećemo s pripremama za naš svečani godišnji koncert povodom 75. obljetnice, program koji priprema naša umjetnička direktorica sa svojim timom. Ti koncerti će se održati u 11. mjesecu, no prije toga pripremamo i međunarodnu turneju u Meksiku u listopadu. Odlazimo početkom listopada, također će se plesnim programom, ali i vokalno-instrumentalnim programima održavat ćemo i radionice, plesne radionice, radionice tradicijskih glazbala. Dakle, idemo s jednim bogatim programom u Meksiko, a naravno u 12. mjesecu već tradicionalno naši božićni koncerti koje održavamo svake godine i pripreme već i za 2025. godinu, koje su već sada, mi smo već sada u pripremama, na neki način smo zatvorili 2024. godinu i pripremamo se za 2025. godinu koja nam nosi nešto potpuno novo. Imamo jedan posebni projekt po prvi puta i kazališnu predstavu čija će premijera biti u 6. mjesecu. Program, poseban umjetnički program koji priprema naša umjetnička direktorica, ali nećemo vam sada sve odavati. A vidjet ćemo se, nadam se, i sljedeće godine pa ćemo pričati o drugim programima koje pripremamo. Eto. Da, veseli. Ovako moram prenijeti. Ansambl je jako sretan da smo danas u Dubrovniku. Rekli su, mi smo bili 5 godina, ali tako? Tako je. I to je jedno opće oduševljenje. Jučer kada smo došli u grad, to je bila jedna poseban osjećaj da je koncert, i ja vjerujem da ćemo na neki način opravdati i svoje očekivanje i očekivanja publike. Eto, drago mi je ta najava da se možda uskoro i opet vidimo. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala i vama. Hvala i vama, dragi gledatelji. To je bilo sve u ovoj galeriji. Do sljedećeg puta. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.